puno stvari u našoj vjeri. Vjerujem da vam izgledaju ili se predstavljaju previše apstraktno, daleko, nerazumljivo. Vjerujem da je tako s ovim što danas imamo kao glavnu nit govora našega, to je govor o presvetom trojstvu. Netko može reći ili vjerovati i takva biti naša stvarna sigurnost, oko prilike nema Boga, ne može se shvatiti, ne možeš ga dokučiti, nema ga jer ga ne vidiš. Ne možeš ga vidjeti, dakle, ne možeš ga ni shvatiti, ne možeš ga ni obuhvatiti. Mi možemo svojim očima, svojim pogledom, evo ja sada imam ispred sebe jednu širinu koju imam i dokle mogu vidjeti, ne mogu vidjeti vas koji ste izvan crkve, niti vi mene koji sam u crkvi, kad izađem vani, mogu vidjeti puno šire, moj pogled ide puno šire, više. Kad se popnem na neko brdo, planinu, imam pogled 500, 1000 km, ko zna, Bog dragi zna koliko, i tako u nebo. I moj pogled može obuhvatiti jednu određenu širinu, visinu, i svojim očima mogu vidjeti. Kad bi imali mogućnost, bili smo, neko je, neko nije, u avionu, onda možeš još vidjeti dalje. Kad bi mogli izaći izvan kugle zemaljske, kao što astronauti izađu, pa svojim očima gledati, onda bi mogli vidjeti kuglu zemaljsku, svemir. Ali opet bi mogao obuhvatiti do jedne mjere to. Zašto se Boga onda ne može vidjeti? Zato što je Bog veći. Zato što je Bog toliko velik da ga ne može moj pogled obuhvatiti. Kad bi postojao neki instrument koji mi možemo pogledati izvan naše galaksije, iako već postoji, i izvan te galaksije, to bi opet bilo jedna granica. Kad bi naše oko moglo obuhvatiti galaksije, ne može obuhvatiti Boga, jer Bog je bezmjeran. Čak misli se da svemir ima neke svoje, da mora imati neke svoje granice, negdje gdje počinje, završava, jer nije Bog. Pogotovo kad pokušavamo približiti sebi i drugima presveto trojstvo, naš pamet tu staje i sve što kažemo je premalo, jer Bog je uvijek veće i naš i pogled i naše srce i naš duh ne mogu ga obuhvatiti, onda čovjek lako može i pomisliti da o njemu nema ni smisla govoriti ili da ga nema na kraju krajeva. Ali Bog koji je neizmjeran opet je nekako nama ostavio neke kanale, neke, ajmo reći tako, puteve da dođemo do njega, da ga susretnemo. Tako kad govorimo o presvetom trojstvu, najdubljoj tajni naše vjere, glupo bi bilo sad nešto tu teološki o tome filozofira, spekulirati o tome, od toga nema koristi, nego da se približimo preko nekih stvari koje su nama bliske. Jer Bog je ostavio svoj trag u stvorenju. Dakle, iako je on neizmjeran, ogroman, ipak je sebe upisao u svoje stvorenje, kao što recimo radi autor pjesme kada piše, stavlja sebe, svoje iskustvo tu pjesmu. Jedna od najčešćih slika, metafora za Boga kroz čitavo sveto pismo je svjetlost. Ili možemo reći, evo uzmimo riječ sunce. Tako se možemo približiti ovome što je to presveto trojstvo do jedne male razine, na jedan nama ljudski razumljiv način. Imamo svjetlost, odnosno sunce, kao izvor života, izvor energije. Iz toga sunca izlaze zrake. I te zrake donose do nas, donose nam toplinu, svjetlost, život. Sve je to jedno sunce. Ali nije isto ono što je sunce, ono što su zrake i ovaj učinak život koji daju. To nije isto, to su različite, ali opet je to sve skupa jedno sunce.
i daje život, izvor života. E tako nešto slično, iako je Bog i potpuno zapravo i drugačiji, ali opet tako nešto po sličnosti možemo doći do takav je Bog. On je, Otac je kao sunce. On je izvor života, iz njega izlazi život. I to što iz njega izlazi, te zrake, ta svjetlost, to je sin, to je put koji Bog dolazi, izlazi iz sebe i dolazi i nama, ali to je takav u sebi, ta svjetlost. A ovo život koji proizlazi iz toga, to bujanje, ta toplina, odnosno što ti daje, to je Duh Sveti. I to je troje, jedno, nerastavljivo. Ne može se odvojiti. Kako ćemo odvojiti svjetlost, toplinu, sunčevu od sunca? To je nerastavljivo, to je jedno. Ali opet nije isto. To je negdje jedna metafora, jedna slika koja može malo samo približiti to neizmjerno Božje biće koje nema ni početka ni kraja. Jedna od drugih metafora za Boga, vrlo poznata je, često se i u Novom Zavetu koristi ili slika, je voda. Voda, izvor. Kad uzmemo rijeku, ona ima svoj izvor, ima svoj tok, ima svoje ušće tamo gdje se izlijeva. To je Bog upisao u stvorenje, tu trojstvenu strukturu svoga bića na jedan način u rijeku. Kao što je rijeka izvor života, tako je Otac izvor. I ovaj tok rijeke, to je sin, i tamo gdje se izlijeva je Duh Sveti. To je jedna slika. Kad pogledamo, na primjer, ovaj prostor u kojem se mi nalazimo, on je trodimenzionalan, kao i naša tijela, kao i svako tijelo. Ovaj prostor ima svoju dužinu, 50 metara, širinu 26 metara, visinu i visinu tornjeva 32 metra, na primjer. Trodimenzionalno je. Postoje li neki, to možemo reći, to je lijepa priča i fina, približuje nas tome, razumljivije nam je, aha, takav je Bog, ne da se razdvojiti troje, a jedno kao prostor, nije isto širina i visina, nego je sve skupa to čini prostor, jedan prostor, ali opet nije isto širina i visina. Postoje li neka bolja slika za Boga kojom se mi možemo približiti, samo približiti Bogu, ne samo u smislu da ga razumijemo, nego u smislu da pristupimo, uđemo u njega, kao što možemo ga doživjeti preko sunca, preko prirode i tih stvari. Postoji li neka druga bolja slika koja možemo se približiti ovom nama tako nedokučivom, dalekom od tajstvu presvetog trojstva? Biblija nam daje odgovor. Biblija kaže sama, čovjek je slika Božja. Sam čovjek je najbolja slika za Boga. Sunce nije slika Božja, ali nam pomaže da donekle razumijem kakav je Bog. Voda nije slika Božja. Ništa na što svijetu ne postoji nije slika Božja. Kad imamo dvoje ljudi, troje, četvero, petero, pet prijateljica, i one su radosne, druže se, vesele, idu na kavu, pričaju, lijepo im je. Eto, tu možeš naslutiti što je to trojstvo. One dijele svoje međusobne stvari koje imaju između sebe, prepričavaju događaje, iznose svoja iskustva i tako dalje. Povezuju se, prijateljstvo, odnos, zbližavanje. Ako imaš jedan odnos, recimo mladić, djevojka, momak, cura, koji su prijatelji, iznose svoje stvari, svoju dušu, svoje srce, znaju iznutra da je to još dublje i kasnije, recimo, kažu da su zaljubljeni. Njima vrijeme protječe kao da nema vremena. Za njih je vrijeme relativan pojam, oni mogu biti 10 sati, njima nije dosadno. Oni mogu satima, danima biti skupa i oni uživaju u tome. Pa šta je to u čemu oni to uživaju i što oni tu nekako dotiču i u što ulaze? E to je to. Čovjek, mi ljudi, na najjačiji način, ne samo da razmišljamo tada mi, dolazimo donekle do toga kakav je Bog, da je On odnos, nego mi to tu, tada, kroz te stvari naše,
iskusimo. Misli li ne misli li o Bogu? Zašto? Jer smo njegova slika. Jer je on takav u sebi. A mi to ostvarujemo. I sad imamo, recimo, tu jednog mladića, jednu djevojku koji su tako zaljubljeni i vole se i druže se i povjeravaju se jednom drugome. Što raste među njima kroz to otvaranje, kroz tu ljubav, kroz to povjerenje? Raste zajedništvo. Zajedništvo raste do te mjere da jednom trenutku oni odluče, pa to je žena, na primjer, s kojom želim biti čitav život, ili to je momak s kojim želim biti čitav život. I odluče biti zajedno za čitav život. I nastane nešto što će reći na dan vjenčanja: vas dvoje više niste dvoje, nego ste jedno tijelo. Kao Bog. Troje, a jedno. To radi ljubav. I ako pogledamo sličnost sa životinjskim svijetom, životinje isto žive na način povezivanja, na takav način, ali nema ovoga što je među ljudima. Nema ovakvoga odnosa. Nikada ne može magar izvesti drugo magaricu na večeru i počastiti je pićem i pričati joj o svojim planovima, o svojim tajnama. To ne postoji. To može jedino čovjek. Čovjek je sposoban napisati pjesmu, izliti svoju dušu toj osobi koju voli ili koju želi ili koju je izgubio, iz njegove duše da se izlije nešto najljepša, jedna melodija. Tu se radi o tom odnosu. Tu se radi o tome. I onda između njih dvoje, jedno, kad postanu jedno, svako od nas je tako nastao. Vidite da se naša životna priča i moj postanak itekako tiče trojstva, jer se tiče odnosa. Govor o trojstvu, onom gore što je nama apstraktno iznad naše glave, je u biti govor ovome našem što se događa i o našem kako smo mi uopće nastali. Ja sam nastao od dvoje. Svatko je od nas nastao iz odnosa. To je neizostavno. Mene nema bez odnosa dvoje ljudi. Mene nema bez odnosa. Ja sam biće odnosa. Rođen sam iz odnosa i za odnos. Jer sam stvoren na sliku Božju, jer je Bog u sebi to. Zajedništvo, odnos. I tako se razvija moj život. Tako sam ja i došao na ovaj svijet, od dvoje ljudi. Tako sam ja učio svoje korake, tako sam ja i postojao ono što jesam iz mojih odnosa najbližih. To me je oblikovalo, to me je činilo tim što ja jesam. To ja i jesam zahvaljujući tim odnosima. I sve moji odnosi dalje koji se razvijali, moja braća, sestre, prijatelji, rođaci, život i naša životna priča i ono što nas najviše raduje i veseli i pogađa je priča o trojstvu. Jer je priča o onome što se događa i između nas, u našim međuljudskim odnosima. I onda odjedan put osjetimo kako ova apstraktna priča o trojstvu, koja samo na izvan izgleda kao da nema veze s nama, je utkana u naše živote, u naše biće. Jednostavno ne možeš ti to ovako reći, ne brigam više za to. Nas itekako određuju naše odnosi. Utječu na nas. Utječu na naše raspoloženje. Kako to, na primjer, kada imamo dvoje ljudi ili obitelj ili prijatelje koji u jednom trenutku nešto pođe krivo. Prijateljica izda najbolju prijateljicu. Prijateljica, sestra izda sestru, nešto napravi. Zašto to onda toliko boli? Zašto onda to u nama kao da je život stao? Zašto u nama onda izgleda kao da je sve premoćeno? Zašto? Jer smo mi kroz naše odnose, kroz našu bliskost, kroz naše zajedništvo, ne samo slika Božja, nego smo ili u Bogu, ili smo izvan života, izvan Boga, jer Bog je život. I mi osjetimo kad je dobro, među nama struji život kroz nas. Ali kad nije dobro, itekako osjetimo kako je život težak. Pa kažemo, težak je život, osjećam se ugušeno, osjećam se neslobodno. Šta me to tako guši? Odnosi. Nerazriješeni konflikti, poteškoće, neoprost, bol, slomljenost. Nešto nerazriješeno što je u meni,
a što je bitno i od čega ne mogu izaći, sve kad bih htio iskočiti svoje kože, ali ne mogu, tu je. I utječe na moj život. I onda vidimo, stvoreni smo iz trojstva na njegovu sliku savršenog zajedništva kao bića odnosa. I ne možemo jedni bez drugih, kako god nekad bilo lako, teško, dobro, ovako, onako, ne možemo. I čitav naš život, čitava naša životna priča ovako, kad se gledamo, je priča o tome da to što je polomljeno, što je rasprsnuto u komadiće, se ponovno sastavi u jedno. E to je evanđelje. I to je priča o trojstvu i milosti Božjoj. Kako ona od ozgor dolazi u nas da nas ponovno skupi. I to je naša ljudska drama. I to je naša ljudska borba. I s tim se mi mučimo. I to mi prolazimo. I tu mi umiremo sebi. I tu mi nadilazimo sebe ili se zatvaramo u sebe i odustajemo. Za mene ti više ne postojiš. I izlazi iz toga. To je naša priča. To je drama ljudskih odnosa. Ja sam uvjeren sad da bi svak od vas mogao, imao tu mogućnost da ispriča svoju neku priču, to bi bila priča o drami ljudskog odnosa u tvome životu. Kako u mom, tako u tvom, u obiteljskom, ovom, ono. Čitava priča o trojstvu je to. Sad je ovako. I naš život je prilika da se trudom, molitvom, dobrom voljom stvari među nama povežu ponovno u jedno, da se ne izgubi ta vjera i da kroz to u biti zajedništvo mi uđemo u Boga. Jer gdje je Bog? U našim ljudskim odnosima. Kako dijete doživljava ljubav? Kroz majku. Kako doživljava Boga? Kroz majku i oca. Ili ga ne doživi. Kako? Ja to znam. Evo, tu su framaši. Ja njih neizmjerno volim. Kako će oni doživjeti Boga? Pa kroz mene. Ne vidi ga niko od nas. Ne možemo ga obuhvatiti. E to je to. Zašto je ta priča za nas važna? Zato što se tiče vječnosti. Zato što se tiče vječnosti. Moj trud i moja borba i moje zalaganje i da činim sve što je u mojoj moći da se povrati to izgubljeno zajedništvo, jedinstvo po Kristovom duhu među nama je ništa drugo nego borba za vječnost. Jer tako ulaziš u zajedništvo s Bogom kroz dobre odnose s bližnjima i iskusiš ponovno život da teče u mojem biću, da mi je dobro, da sam slobodan. I kada umrem, ja ulazim u takav život. Ali vrijedi i suprotno. Ako je prekriženo, ako nema, ja sam se zatvorio i za gore. Ako sam se zatvorio za ovdje, ja sam i gore stavio barijeru. To je nerastavljivo. Nerastavljive su ona zapovijed ljubavi prema Bogu i prema čovjeku. To ide skupa. Ja sam, na primjer, vidio, ja ne mogu imati dobar odnos s Bogom. Jednom trenutku moga života moj brat stari nije pričao sa mnom jer sam nešto napravio što sam ja smatrao ok, ali njemu je to bio problem. Nešto sam rekao što je bila istina po svojoj prilici, ali njega je to pogodilo, mene prekrižio. Ja nikako ne mogu funkcionirati u odnosu s Bogom dokle ja nisam napravio. I odzvoni mi ona rečenica iz evanđelja, ako ti tvoj brat ima nešto protiv tebe, je, ja sam, nisam ja ništa napravio loše. On je tu, on je predstav sa mnom priča, taj brat stariji. Ali kaže tamo evanđelja, ako ti tvoj brat ima nešto protiv tebe, nešto on ima protiv mene, idi najprije se izmiri s bratom. Nemoj mi dolaziti. Nemoj mi dolaziti na oltar, u pričest, u ispovijed, nemoj, nema Boga. Idi najprije se izmiri s njim. Idi najprije to što ti je teško napraviti. A onda dođi. I onda može biti zajedništvo i s Bogom. Jer tu se i događa to zajedništvo. Da sam napravio taj korak. Javio sam se, rekao sam, oprosti ako sam te uvrijedio. I bilo je dobro. Povratio se odnos s Bogom. To je mali jedan primjer kojem, vjerujem, svako se može prepoznati na ovaj ili na onaj način. Naši ljudski odnosi traže često i potrebni su ovoga Božijega duha, potrebni su ovoga Božijega pogleda, potrebni su ovoga pogleda da shvatimo da smo kratko na zemlji, da ne vrijede naše nesuglasice, svađice oko ovoga, onoga. To će brzo proći. Nije vrijedna, ništa nije vrijedno kao odnos.
i ništa nas se tako ne tiče kao dobar odnos. Od toga mi živimo, od toga mi jesmo to što jesmo.